Veliki skandal u policiji. Dvojica policajaca osumnjičena su za silovanje 33-godišnje žene u Lici. Kako doznajemo, riječ o temeljnim policajcima koji su i završili u istražnom zatvoru. Sve detalje ovog groznog slučaja ima Ivan Evanda Rožić. To su oni, lički policajci uhićeni zbog silovanja. Lica su prekrili jaknama, no u pratnji policajaca napustili su zgradu Karlovačkog suda, nakon čega su odvedeni u istražni zatvor. Donesen je istražni zatvor prvo i drugo osumnjičenicima radi otklanjanja koluzijske opasnosti, znači od utjecaja na svjedoke, ometanja kaznenog postupka, utjecaja na žrtvu, to je na rok od 30 dana. Odbijen je prijedlog županijskog državnog odvjetnika za određivanjem istražnog zatvora radi otklanjanja iteracijske opasnosti. Koliko ima svjedoka? 5 svjedoka, policijskih službenika i žrtva. Sve se dogodilo prije 2 dana. Jedan policajac bio u službi, drugi izvan nje. Čin silovanja navodno se zbio u automobilu, ali ne službenom. Policajci su jutros ispitani u tužiteljstvu, aktivno su se branili. Svjesni smo, znači, da se radi o teškom kaznenom dijelu, da se radi o policijskim službenicima, ali smatramo da nisu bili ispunjene pretpostavke za određivanje istražnog zatvora i u tom smjeru će ići naša žalba. Jesu li oni priznali? Nisu. Jedan ima 36 godina, drugi 50 i navodno mu se zbog beneficiranog radnog staža bliži i mirovina. Sada su osumnjičeni za kazneno djelo protiv spolne slobode. Iz policije je zbog toga odmah stigla oštra osuda. Iako su počinitelji uhićeni i protiv njih je podnijeta kaznena prijava, ovakvim izoliranim ponašanjem pojedinaca nanijeta je ogromna šteta svim pripadnicima i pripadnicama policije koji profesionalno i odgovorno obavljaju svoj posao na dobrobit svih naših sugrađana. U Ličko-senjskoj županiji, gdje se sve i dogodilo, su u šoku podijeljenih mišljenja. Ne znam, nije mi to jasno. Nekako mi to ispane blesavo. Sa koliko je to išta, ja ne znam. To mi je prvi sad glas. Katastrofa, iskreno. Strašno, strašno. Ne znam što bi rekla, eto. Katastrofa, nemam riječi. Užas. Kako doznajemo, policajci i žrtva upoznali su se na jednoj intervenciji. Dok se ne ispitaju svi svjedoci, bit će iza rešetaka.